Ida Štimac, dva dana prije Snježne kraljice. Bok Ida, hvala ti što si došla. Bok vama. Kako se osjećaš, kako si spremna i šta očekuješ u subotu? Pa osjećam se odlično, zdrava sam i to je najbitnije jer sam u zadnjih 2 godine imala stvarno dosta problema sa koljenima. Od utorka očekujem da ću pokazati svoju najbolju vožnju i vjerujem da će to biti dovoljno da ja budem zadovoljna i da moj tim bude zadovoljen. Znači, rekla si sama, ova sezona ti je povratnička. Kako si zadovoljna s došljim rezultatima? Skijala si nešto malo slalom, nešto veleslalom, kako si zadovoljna? Pa još uvijek se nekako vraćam i osjećam da nisam možda u nekom punom pogonu, ali idem prema tome i to mi je drago. Znači, one prve utrke mi je trebalo dosta da se uhodam, imala sam dosta problema sa spajanjem 2 vožnje, ali evo, prošlo je sad već više od mjesec dana od kad smo počeli sezonu i baš osjećam ono dosta velik napredak u tom smislu, tako da vjerujem da će biti okej. Skijala si Noram i FIS, Leona je sad otvorila drugu kvotu u svjetskom kupu. Kako su ti zapravo planovi dalje nakon Sljemena? Hoćeš skijati svjetski kup ili ćeš se više koncentrirati na FIS utrke i europski kup? Pa to dosta ovisi o tome kakav će biti moj nastup na Sljemenu. Definitivno moj prioritet je i dalje Europa kup i FIS utrke jer moram spustiti točke da bi imala niže startne brojeve. Ali vjerujem da ćemo iskoristiti to što je Leona otvorila 2 mjesta i to je to. Mislim da ću vjerojatno voziti možda još neki svjetski kup. U slučaju da naravno Andrea ne dođe, onda će ona. Ti si još uvijek juniorka, ove sezone je svjetsko juniorsko prvenstvo u Norveškoj. Hoćeš ići tamo i šta očekuješ tamo? Pa na svjetsko juniorsko ću sigurno ići, a to je mislim tek u 3. mjesecu, tako da je to već negdje pred kraj sezone. A sad šta tamo očekujem, to mi je isto dosta teško reći. Ne bih htjela nešto prognozirati pa da se to ne ostvari, ali evo, ne znam, mislim daleko je to još dosta. Ove sezone si u timu s Leonom kao i zadnje 2-3 sezone. Kako si zapravo, koliko ti pomaže to što imaš nekog s kim se možeš uspoređivati na treningu i nekog kog možeš na neki način loviti jer ona je ipak starija od tebe 3 godine? To što sam ja u timu s Leonom je za mene sigurno jako dobro jer ona je starija i bolja od mene i zapravo odličan trening partner jer me vuče cijelo vrijeme i tjera me da budem bolja. Dobro se slažemo i mislim da ćemo još dugo godina surađivati. Dobro, vodi vas Goran Rački već par sezona. Ove sezone su novi članovi tima Kiki Krasnić i Juri Hafner. Kako si zadovoljna sa njima, odnosno sa tim timom? Pa da, imam novog trenera. Zadovoljna sam jako s Hefom. Mislim, on je jako iskusan, dobar i cijenjen trener i mislim da mi puno pomaže i meni, ali i Leoni. Znači, zapravo je dao jedan veliki doprinos cijelom timu. Prošle sezone si promijenila skije, prešla si nakon 2 godina s Fishera na Atomic. Kako ti je pasala ta promjena? Da, mislim, ovo je zapravo sad moja prva natjecateljska sezona na Atomicu jer sam se ozlijedila prije sezone prošle godine. Sa Atomicom sam zadovoljna. Mislim, skije su dosta drugačije nego Fisher, ali mislim da mi dobro odgovaraju i stvarno sam zadovoljna i sa skijama i sa pancericama i općenito sa svime. Ta ozljeda prošle godine, svi znamo koliko je zapravo to fizički teško i rehabilitacija i sve, koliko ti zapravo, sad nas je u dosta ranoj fazi karijere ozlijedila, koliko ti to psihološki bio problem, odnosno još uvijek ti je ili nije? Pa definitivno nije baš neka olakotna okolnost, ali sad kad gledam iz perspektive sebe sada, nekako sam se možda čak dosta dobro s time nosila, jer je prošlo te godinu dana, a sad polako zaboravljam da se išta od toga desilo, makar ono to mi uvijek negdje u podsvijesti vreba. Ali dobro, mislim, mlada sam dosta, da, nije ovoga. Ali opet, s druge strane, dosta sportaša znam kojima se to desilo i puno ranije, tako da ono. Mislim, nažalost u skijanju nije pitanje uopće hoćete li se ozlijediti, nego kad ćete se ozlijediti, tako da nadam se da je to sad iza mene i da se više neće ponavljati i ja ću biti zadovoljna ako tako bude. Dobro, rekli smo, Leona je dosta dobro otvorila sezonu, u dobroj formi. Misliš da ona može dohvatiti drugi lauf na Sljemenu? Mislim da može. Definitivno, zato što staza će sigurno biti dobro pripremljena.
Ako je pokazala Lijencu da može sa 69, mislim da nema razloga da uz podršku publike koja će sva doći, to stvari i na Sljemenu. Šta očekuješ od dečki na Sljemenu? Pa vjerujem da mogu biti dobri. Mislim da i Mado, i Eli, i Zubo Istok imaju sigurno kvalitetu da budu u top 30 i bolje od toga puno. Tako da vjerujem da ako odskijaju kako znaju da ćemo imati 4 predstavnika, sigurno možda i 5 u top 30. Dobro, najteže pitanje za kraj. Ponavljanje, da vidim jesi utvrdila gradivo. Kad si prvi put nastupila na Sljemenu? Ajoj, 2017, ne, 2018. Dobre, hvala ti. Hvala vama.